Zdravim vas, dragi prijatelji, u dobrom raspoloženju, u dobrom trenutku. Malo drugačiji uvod, nekako logika stvari, kada radite jednu okruglu priču, jedan jubilej, kada slavite velike svoje pobjede i uspjehe, a onda je red da malo i drugačije počnemo ovo 700. izdanje emisije Sporta nedjeljom. Srdačan pozdrav i dobrodošli u još jedno sjajno, vjerujemo, izdanje Sporta nedjeljom. Za početak pozdravljam onoga kojeg manje vidite pred ekranima, ali puno toga odrađuje onako u backstage-u, što se kaže, iza kamere, producenta emisije, Vladu Turkovića. Vlado, 700, a? 700, stvarno je ovoga, nije brzo prošlo, dugo je to trajalo, ima to povijest, ima to svoju priču, ali ova 700-ta je nekako prebrzo nam došla nakon ljeta, jer dugo toplo ljeto je bilo i možda čini mi se da možda nismo spremni za 700, ali jedan veliki jubilej, ovo je kao 700 utakmica da odigrate, tako nešto. Znaš ono, nisi spreman ići u vojsku, ne. Nisi spreman nikad, uvijek misliš da nije vrijeme još ženice, joj, ne znam je li vrijeme stvarati, znaš, uvijek nekako nas se iznenadi, pogotovo nas muškarce, ali istina, stvarno, ova 700-ta emisija, evo, došla je nekako prebrzo, ali evo, ali kako samo sebe demantiramo. A koga imamo u gostima danas? Da, imamo... I ova predivna torta, pa nije možemo baš reći da smo se, znaš... Nije da se mi nismo pripremili za goste, imamo jako dobre goste. Prije svega vidjet ćete gostovanje trenutno najboljeg predsjednika... Najpopularnijeg nogometnog predsjednika, Marijana Kustića. Također Kruno Simon, sjajne su polaznice. A to ćete pitat kasnije, što ti je najviše obilježilo ovih 700 emisija? Onako, samo jedan detalj. Recimo, jedan od naših gosti, sljedeći Kruno Simon, nismo ga imali 14 godina. Znači, bio je mlad dečko u naponu snage, trebao je otići tada igra u Zagrebu. U Zagrebu, prvi odlasi vani. Prvi odlasi vani, da. Šerafljenje žarulja i... Ajde, nemoj sve kazati, čovječe. Ja predlažem, Vlado, da mi krenemo s poslom, da najavimo naš head koji će dati ljudima, osim naravno nekih gostiju, još neke teme koje nas čekaju. A ja ću polako otvarati šampanjac dok oni pričaju. Neću ga otvoriti sad, bit će za kraj emisije, samo ću skinuti ovu. Čekaj, pa di? Pa daš koga je taj skup šampanjac? Ne veze, uvijek skupocijen, mora biti skupocijen. Ajmo head. Kaže jedna stara poslovica da kap buši kamen ne snagom, već čestim kapanjem. A naše kapanje već traje 17 sezona i ukupno 700 puta gledat ćete najgledaniju i najpopularniju sportsku emisiju Hrvatskog etera. Za jubilarku Sport nedjeljom donosi pravi programski spektakl. Kakvi gosti, kakve teme. Definitivno najintrigantniji trenutno predsjednik jednog našeg saveza, svakako je onaj iz nogometnog saveza. Razloga, a dovoljno reći samo dva, ma tri, pred nama je prije svega svjetsko prvenstvo u Kataru, vatreni briljiraju u Ligi nacija, a mladi do 21. godine u Hičkokovskoj završnici plasirali se na Eurosmotru. Dovoljno razloga za intervju s čelnikom HNS-a Marijanom Kustićem. Tražili smo ga 13 godina, nije ga bilo blizu i vratio se. Vratio se u CDVitu junior, a do jučer uzimao je trofeje u Europi s najjačim euroligaškim ekipama. I da, naš je reprezentativac, odnosno bio je do ove zadnje naše reprezentativne akcije. S nama će u studiju biti Kruno Simon. Biće reći o rukometu, naši predstavnici u Europi proteklog tjedna polovično uspješni. Posjetili smo jednog nogometnog starca, Trški Stopolovca, nogometni klub proslavio 90 godina postojanja. A debitansku sezonu u našoj premijeroj košarkačkoj ligi ima košarkački klub Dinamo. U tijeku je svjetsko prvenstvo u odbojci, naše djevojke nisu rezultatski se proslavile. No imamo li razloga za brigu ili u ovim mladim igračicama imamo sjajan zalog za budućnost? Sve to skupa komentirat će i ono što vidimo i ne vidimo, legendarna naša odbojkašica Marija Anzulović. Za kraj ćemo se malo opustiti, ostanite svakako s nama, 700. emisija upravo kreće. Došli smo, dragi prijatelji, još jednom pozdrav nakon uvoda i heda. 700. emisija Sporta nedjeljom. U 700. emisija, u 17. sezona, jako puno sjajnih gostiju smo imali, jako puno dobrih tema. Hrvatski nogomet definitivno dominira hrvatskom sportskom scenom, pa nekako
logično, trenutno ja ću kazati najpopularniji predsjednik sportskog saveza, nekog hrvatskog, je onaj predsjednik nogometnog saveza, Marijan Kustić, naš dragi gost, dragi prijatelj. Marijane, hvala ti lijepa na vremenu koji ćeš odvojiti za ovu, evo, jubilarnu 700. emisiju. Pa nekako logično je bilo da kažemo, halo Marijan, 5 minuta za ili 20 minuta za sport nedjeljom, da malo prokomentiramo aktualnosti. Hvala lijepa na vremenu. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Hvala što ste me pozvali. Naravno, prije svega vam čestitam 700. emisiju, jubilarnu, uistinu emisija koja promovira cjelokupni sport Hrvatske. Još jednom čestitke na tome. Nekako, je li lijepo biti predsjednik nogometnog saveza ovako kad te obraduju mladi vatreni, pa ovi stari vatreni, pa onda srednji vatreni i tako dalje. Nekako sve u znaku tih kockica, sve u znaku ponovno te nekakve hrvatske nogometne euforije, kažemo to tako, koja vuče, pa ako ništa drugo, veliki dio hrvatskog društva. Pa je, naravno da sam ponosan i sretan sam evo da obnašam ovu funkciju koju imam predsjednika nogometnog saveza. Naravno da je još ljepše kad se pobjeđuje i definitivno evo, iskoristit ću i ovu priliku i zahvaliti se svima, svim našim navijačima koji su nas bodrili u Beču na ovoj utakmici koja nam je dala evo, povijesni uspjeh i došli među 4 ekipe, što se kaže u Europi najbolje. Tako da evo, definitivno sam sretan, ponosan, naravno za ovaj veliki uspjeh i mlade reprezentacije i kvalificiranja na Europsko prvenstvo, uistinu lijepi rezultati. Moram onako kazati jednu ovako malu packu Hrvatskom nogometnom savezu, prije svega Marijanu Kustiću, a sad to šalimo se malo, naravno. Tražili smo i htjeli smo imati izbornika Ivicu Tucka u emisiji, jer čovjek je evropski prvak, ali Ivica Tuck je bio u Austriji s vama. Ne zaboravljate hrvatsku sportsku obitelj. Usprkos, neko će kazati kad si na Olimpu, kad si gore visoko, onda te često zna i opet ta jedna, nazovimo to tako, ili jednostavno nema čovjek vremena polovit sve, ali ne zaboravljate hrvatsku sportsku obitelj i taj habit. Pa ne, kad god su utakmice reprezentacije, naravno svi su mi između sebe i prijatelji i dajemo s jednim drugima podršku i mi pratimo i vaterpolo i košarku i sve ostalo, tako i oni nas i naravno da se veselimo i njihovom dolasku, njihovoj podršci i čestitke još jedanput i vaterpolistima na tituli koji su osvojili i naravno veselili cjelokupnu našu naciju, ali evo, rekao sam i neki dan nakon utakmice u Beču koliko malo treba nama da se stvarno ujedinimo i ovih 30.000 hrvatskih navijača, što je po prvi puta u povijesti na takvoj jednoj utakmici u gostujućoj, takva podrška uistinu prekrasno i taj odnos navijača i igrača stvarno, evo, moram biti ponosan i na igrače, i na Zlatka Dalića, i na navijače i evo, uistinu sam sretan i da je to tako. Naravno, ništa to ne bi bilo da nemamo to jedno zajedništvo koje nas krasi, koje nas drži. Nekoliko puta kad smo doticali temu u studiju Hrvatske nogometne reprezentacije kao ta lokomotiva, već treći i četvrti put to kažem, hrvatskog nogometnog, vuče taj hrvatski nogomet i vuče hrvatsko društvo, na neki način sinergija je sjajna i onda uvijek kažemo, ma samo da to potraje, da to se negdje mora nekad malo stati. Mora se dogoditi jedan mali vakum tih kvalitetnih igrača. Ali kad vidiš ove mlade reprezentativce koji prvo poluvrijeme protiv Danske, rekao bi čovjek, vidi stvarno Danci, to je ta reprezentacija, država moćna. Onda se izađe drugo poluvrijeme, sasvim jedna druga ekipa, onda vidiš od Sučića i dalje nekakvih, sad ne brajam, bilo koga ne bi zanemario. Vidiš te nekakve pašaliće koje dolaze, koje praktički da jučer nisi čuo za njih, velik šira javnost, možeš biti onako ipak malo mirniji kad kažeš, gle, danas sutra kad ode Luka Modrić, neće biti strah. Pa dobro, Luka je jedan jedinstven i uvijek ja naglasim da je Luka uistinu najveći igrač u povijesti hrvatskog nogometa, ali ova uspjeh mlade reprezentacije Igora Bišćana sigurno nam daje jednu mirnoću do budućnosti. Sigurno ćemo imati kvalitetnih, dobrih igrača koji će danas sutra igrati za reprezentaciju. To je rezultat i pokazao. Naravno, malo prvo poluvrijeme, što ste i sami rekli, je bilo u korist Danske, ali sasvim druga utakmica u nastavku. To je i normalno to je i drugim utakmicama, ali se pokazalo karakter i snaga. I ponavljam, opet zajedništvo i u reprezentaciji mladoj koje je
skupili su se i napravili taj jedan veliki uspjeh. Ma, dobro, ja neću sad govoriti o onima koji su možda malo onako, ajde, ljudski ljubomorni, ali što to čini tu obitelj? Često i na autobusima vašim stoji hashtag obitelj. Što je to magnetno privlačno? Su to ljudi koji čine savez, ljudi koji čine struku, ljudi koji odgajaju te neke nove generacije koje po defaultu kad dolaze iz svojih klubskih obilježja i nekakvih običaja i standarda dođu u reprezentaciju, to su neki novi ljudi koji jednostavno uđu u kalup reprezentacije koja ima to zajedništvo danas, imat će sutra, imala je jučer, imala je i 98. godine. Definitivno, svi ti rezultati, ti igrači dolaze iz nekih sredina, manjih klubova, većih klubova do reprezentacije i naravno od samih početaka, što se kaže, i odgajaju se u tom smjeru i svima njima je želja jednog dana zigrati za reprezentaciju, ta draž postoji, taj kult postoji. U nogometu mi se tu zajedno držimo i sigurno da, pa i s naše strane, vodstva saveza, ja kažem, mi smo tu operativno da omogućimo najbolje im uvjete za rad. S druge strane, oni svojim rezultatima i kvalitetom koju imaju, naravno uz izbornika i njihov stožer koji vode, je li to Zlatko, je li to Igor ili neke ove mlađi uzrasti, svi idu istim tim putem i zato ja mislim da tu je taj rezultat i kontinuirani rad sa mlađim uzrastima je pokazatelj ovih rezultata. Kako Sport nedjeljom je nekakva, neću nekakva, nego zaista platforma hrvatskog sporta, onda mi tamo krajem godine uvijek volimo napraviti jedno druženje svih sportaša i pitam glasnogovornika Nogometnog saveza, je li mislimo mi zajedno svi skupa opet slaviti nekakva polufinala i ulaske u finala i ove godine u Kataru. Pita zašto, ja govorim pa da znam, jel mogu računati na vas da dođete na parti, s obzirom da je tamo već u onom zadnjoj polovici ovoga 12. mjeseca planirana završnica. Što možemo kad vidimo ovu Ligu nacija, kad vidimo stvarno tu jednu snagu, u stvari, ja bih rekao onu profesionalnu nogometnu rutinu kad ti možda neke stvari ne idu u datom trenutku, kada prosječan gledate gledajući utakmicu kaže joj sad smo upali u krizu, pa se pojavi se neki tipa kvalitativni razredi naših reprezentativaca i mi odradimo pobjede, odradimo dobre rezultate. Je li možemo i koliko možemo po vama pričati ili ovako međusobno na svjetskoj smotri nakon Lige nacija? Prije svega i izbornika i ja osobno uvijek u svojim istupima i naravno i u razgovorima i s igračima i svima volimo istaknuti da idemo korak po korak. Nemaju nikakav teret na leđima da idu na svjetsko prvenstvo jer moraju ući u finalu, jer moraju nešto osvojiti. Ne, naprotiv, idu dole. Veliki uspjeh da smo se plasirali, pa pogledajte koje reprezentacije nisu išle, a koje su i na svjetskom prvenstvu. Kad malo pogledate i statistički o kojim se igračima radi, koje su to kvalitete, uistinu, to je već veliki uspjeh da smo na toj velikoj sceni. Pogledajte završnicu sada Lige nacija, koje su to reprezentacije u završnici. Znači, to pokazuje našu kvalitetu, ali ne sigurno da bi rekli evo idemo sad dole pa ćemo tako nešto veliko napraviti. Idemo utakmicu po utakmicu, mislim da je to najbolje za svih i da se tako postavimo. A ako Bog da, da napravimo nešto veliko, niko sretniji od nas. Ali mislim da treba rješavati ići utakmicu po utakmicu. Ali dobro, od negdje ovako intimno, kada Marijan Kustić onako ima 5 minuta za sebe ili dok se brije, a da se ne poreže, što želi od svjetskog? Mislim ja puno toga lijepog kad je u pitanju u Katar i ove utakmice, ali Ali mi smo prošli skupinu, ok. Pa, definitivno da je korak da napravimo i prođemo skupinu, to je sigurno, ali kažem onda poslije toga kako god bude, ali ja vjerujem da će biti dobro. Lijepo je bilo na Hvaru, jel'a? Sunčano vrijeme. Bilo je lijepo, radno, kvalitetno i uistinu još jednu zahvala i gospodinu Čeferinu, što je stvarno odlučio da održi sjednicu izvršnog odbora na Hvaru. Hvala Zvonimiru Bobanu koji je sigurno tu jedna isto spona i koji uistinu pomaže. Imamo odličnu suradnju. Sastanak se pokazao jako dobar, kvalitetan. Imali smo vremena razgovarati o dosta stvari, ali ono što je sigurno kod nas u Hrvatskoj najveći problem je infrastruktura i sigurno smo o tome dosta razgovarali.
Kakvi su dojmovi? Svaki ima neki svoj džir, recimo to tako, ne znam, Davor Šuker zna Čeferina, Zvonaj Boban zna Čeferina, zna ga sad i Marijan Kustić. Svaki ima neki svoj dojam. Kakav je vaš dojam, tvoj dojam, kako god, gospodina Čeferina? Pa radi se o jednom velikom predsjedniku sa svojim nekim potezima kroz COVID, kroz pokušaj osnivanja Super lige, je pokazao čvrstinu i autoritet koji ima. Ima dobre suradnike u sebe i uistinu je pokazao da je pravi predsjednik. Zato smo i rekli da ćemo odmah prije nekoliko mjeseci da apsolutno ima našu podršku, da ćemo ga mi kao savez podržati za još jedan mandat predsjednika. Mogu otvoreno reći da imamo stvarno odličnu suradnju, cijene nas u UEFA pa i u FIFA, evo imali smo neki dan sastanak i sa gospodinom Infantinom u Parizu, da cijene rad saveza, a to ste čuli od samog predsjednika Čeferina, u više navrata je to istaknuo, tako da suradnja je odličan, a što se tiče njega kao predsjednika, uistinu je veliki čovjek i veliki predsjednik. Naravno, svima je zazvonila ona informacija, odnosno ona rečenica kad je rekao 80% sredstava da je Slovenija povukla od UEFA za infrastrukturu. Strašna jedna informacija, strašan jedan podatak. Pa mi cijelo vrijeme ističemo problematiku, što znamo i sami kad je u pitanju infrastruktura. I UEFA i FIFA, to jest predsjednici, su istaknuli da hoće pomoći financijski u tom dijelu, ali neke predradnje se moraju napraviti od strane vlasnika, ajmo reći u ovom slučaju grad Zagreb, kad je lokalne u pitanju, bravo, kad je u pitanju stadion Maksimir. Tako da evo, neki dan sam razgovarao i prije utakmice malo razmijenio par rečenica sa gradonačelnikom koji je rekao da rade na tome, da ide se u dobrom smjeru. Ja se duboko nadam da ćemo mi u 23. već i pokrenuti da ide to pitanje, da se krene sa izgradnjom i da na stadionu Maksimir nikne novi stadion. Obično u tom procesu, u tom hodogramu je vrlo važno lobiranje. Ako smo sad spomenuli Sloveniju, osim nogometnog saveza, vidimo da je suradnja sjajna, spomenuli smo lokalnu zajednicu, treba li država malo početi lobirati preko nekih svojih, šta ja znam, kapilara prema ljudima pa u UEFA, a onda dokazati da i vlada i lokalna samouprava, uprava i gradske strukture imaju želju napraviti to i to. Mislim da je vlada i pokazala želju i već sa samim izdvajanjem za sport, koliko je 100% podignuto u zadnje 4 godine kad je u pitanju sport u Hrvatskoj, i pokazala želju za pomoć u infrastrukturi u Hrvatskoj. Mislim da se želi naći nekaj dobar modalitet gdje bi se pomoglo i u izgradnji stadiona kad je u pitanju Maksimir, kad je pomaganje financijskom dijelu, kad je u pitanju obnova poljuda, dogradnja ovoga krova nad Rujevici i ostalih stadiona, ne znam, u Varaždinu i Koprivnici, ali definitivno volja postoji i ja se duboko nadam da je sad uistinu stvarno došlo vrijeme da se napokon to riješi. A neko će kazati, ko nas sad gleda, dobro gospodo, a zašto toliko dugo čekamo? Zašto Slovenci to brže rade? Zašto to Srbija bolje rade? Neću uopće govoriti o ovim razvijenim. Što nas to koči? Što nama je tu ključni problem kod nas? Ha, pazite, postoji, rekao sam, vlasnici tih stadiona koji su sigurno moraju napraviti svoj korak da bi se uopće krenulo to. Ok, evo, u redu, mi kao savez, to jest i FIFA i UEFA rekla da će pomoći financijski. Evo, sad daju se novci. Ili se može sutra krenuti graditi? Ne može. Znači, mora se napraviti neki korak, pripreme radnje, odluka da se sruši stadion, da se ide u novi stadion, tako. Vlasnog, sad čujemo, evo vidimo da postoji i oko tog vlasništva da se treba taj dio prvo riješiti. Tako da evo, postoje neki koraci koji se trebaju napraviti da biste došli u situaciju da se to pokrene riješiti. Znači, možete sada naći novce, evo sada nađete novce, ali možete sutra krenuti, ne možete krenuti sutra. Uh-huh. Znači, mora se napraviti svi preduvjeti da bi se u to krenulo. Ali možemo popraviti Split, odnosno Poljud, možemo napraviti neke druge stvari, ne moramo čekati Tomaševića strukturu. Slažem se. Da li će pokazao, još jedan put više, stvarno, ono, uvijek završi na kraju, nakon hvalospjeva o reprezentaciji, krasnih rezultata, uspjeha, nekih novih igrača, promocije, neke priče, on kaže, ali ljudi, pogledajte da igramo. Znači, čovjek je drugi na svijetu, čovjek je ispromovirao Hrvatsku više nego svi diplomati unazad.
30 kaže godina. To Zlatko, svi mi govorimo o tome. Ne, ja govorim sad strane, igrači na kojim stadionima igraju sve vani, pa vidimo stadione gdje god igra i hrvatska reprezentacija, poglavito i naši igrači koji u svojim klubovima gdje igraju, da li to u Italiji, Njemačkoj, Španjolskoj i drugim klubovima na kojim stadionima igraju, sigurno da ih boli to i pogledajte rezultate, ne samo reprezentacije, pričamo sad o Zagrebu, pogledajte rezultate Dinama. Naravno. Evo, čestitka i svima i igračima i treneru i ljudima koji vode klub na tome šta rade, to je uistinu veliki rezultat. I naravno, tim svojim uspjesima oni zaslužuju da imaju takav kvalitetni i bolji stadion. I naravno, kogod dođe na ovaj stadion kad pogleda, šta može dobro reći? Znači, nemojte se čuditi ni izjavi ni Čeferina, ni evo što ste rekli Zlatka i ostalih ljudi, pa i sam govorim, uvijek kad god mogu ističem da definitivno stvarno se mora krenuti u tu priču jer nam je infrastruktura uistinu loša. Znači imamo odlične rezultate, ali infrastruktura nam je stvarno loša. Ne, tu smo svjetski prvaci. Marijane, malo prije ste spomenuli Zvonu Bobana, da je bio naravno opće poznata stvar, ali koliko se Zvone Boban, sad mi je nekako hin došao, lijepo je prisutanje, dolazi na utakmice, zadovoljanje, emitira pozitivnu energiju. Koliko se on uključio u lobiranje za tu infrastrukturu kada je Hrvatska u pitanju? Pa Zvone Boban je 100% uključen i u lobiranje i pomaže. I mogu reći da se skoro svakodnevno i čujemo i razgovaramo o svim tim stvarima i sigurno da hoće puno pomoći, a naravno da i lobira. Tako da i kad je u pitanju UEFA, naravno da može pomoći kad je u pitanju i FIFA jer i tamo je i radio. A s druge strane, kad je u pitanju i Hrvatski nogometni savez, ali i čelnici i gradskih, da puno može izvone napraviti i radi i lobira, tako da svi smo uključeni i vjerujte da nije to samo da sad mi kažemo evo sad na televiziji to tako, vjerujte da svaki dan i radimo i sastanke, održavamo, komuniciramo šta kako napraviti, tako da on je uključen, ali svi smo apsolutno uključeni u to da se to pokrene što prije. Opet će sad ispat malo subjektivno, negdje kad sam tako kad je bio adolescent, malo vjerojatno moram to pokazati dok ovaj razgovor budemo vodili, ja sam sanjao osobno jednog dana ću biti Zvone Boban. I držao sam, znaš, kao dijete iz Sinja, držiš onako sliku Zvone Bobana, evo, mladog igrača, i sanjaš jednog dana da budeš Boban. I ako ne budeš Boban, malo budeš razočaran, doduše nadam se da u ovaj razgovor ne osjeća se nikakav PTSP od tada, zbog neuspjeha mog osobnog, ali recimo jedan detalj koji bi vjerojatno svi plebiscitom hrvatskim doživjeli, da Zvone Boban malo bude prisutniji oko hrvatskog nogometa. Ima li osjećaja da je on tu negdje oko tih mjena hrvatskog nogometa prisutan polako? Vidimo, stalno je s vama u društvu. Ili kad god može, bolje kazano. Pa, Zvone je sigurno da ima dosta obaveza u UEFA i ima odgovornu funkciju i sigurno da ima dosta obaveza i putuje i radi. Znamo da kad iskoristi priliku vikendom dođe u Zagreb, u Hrvatsku, ali kad god evo, može, dođe na utakmicu, naravno da i samim dolaskom na utakmicu pokazuje koliko cijeni naš rad, koliko nam daje podršku. I evo, kad god se ukaže prilika... Jer ga nije bilo prije, to sam htio reći. Pa, dobro, nije dobro, neke bilo prije, ali sigurno da daje veliku podršku i volim s njim razgovarati. Može se puno toga dobrog čuti i mislim da je Zvone tu prisutan i to je dobro. Ali, Marijane, ovako pred kraj, kad si u jednom trenutku spomenuo domaće natjecanje, odnosno treći rang natjecanja, asistencija saveza, nazovimo je to tako, u vidu pomoći plaćanja, ne znam, kotizacija, putnih troškova, nekako, zar to nije jedan mali postotak nečega što jedan taj trećeligaški jedinstveni klub treba? I u krajnjoj liniji, ako se ide u nekakvom fazi poluprofesionalizma ili profesionalizma, jel još to nije taj rang ipak gdje ti ljudi rade u nekom određenom vremenskom periodu pa idu na trening? Kako to dovesti na onu razinu da to bude barem evo, prva hrvatska nogometna liga odmah do ove naše, nazovimo je, premijerne supersport lige? Pazite, da bi te imali neki dobar rezultat, naravno da ljudima treba i financijska sredstva, što je, ajmo reći, danas dosta teško i radi situacije i gospodarske i ostaloga, ali mislim da mi kao savez uistinu radimo maksimum.
izdvajamo sredstva za i pomoć klubovima. Pa pogledajte samo, evo vičer smo upravo u Kutini otvorili 18. teren sa umjetnom travom, što to znači za tu djecu. Kad čujete da ima po 300-400 djece koji će trenirati na tom terenu, koliko ste već pomogli samim time njima. Tako da u prošlosti nisu se te neke stvari radili, sad smo pokrenuli taj dio, pokazalo se jako dobrim, isto kao i hibridni travnjaci koji smo napravili na prvoligaškim terenima, koliko se prva liga, koliko je kvalitetnija, bolja, kvalitetnije su utakmice i sve ostalo. Tako da mi kao savez apsolutno smo se založili i založit ćemo se i dalje pomoć i klubovima i to je naš cilj. Znači, naš cilj je pomoć klubovima, ne da nas se klubovi gase, nego da se održe, ali naravno da tu treba i pomoć i lokalnih vlasti koji su realno gledajući u ovim situacijama. Ali u tim situacijama ste došli da su se budžeti klubovima skinuli i do 50%. Nije to lako onda izgurati sezonu i ovoga, ali evo, mi sa svoje strane maksimalno pokušavamo pomoć koliko god možemo. A evo, ja vjerujem da će u budućnosti to biti još i bolje i vjerujem da uspjeh i klubova, ali evo i ovi... Znači, Trča Liga, ta jedinstvena, kao projekt uspjeti? Pa pokazuje se jako dobro, ja vjerujem da će to uspjeti, sad se već pokazuje kvalitetno i dobro i naravno da mi kao savez hoćemo to pomoć, u tom dijelu pomoći i da klubovi lakše prebrode taj dio i ja vjerujem to u budućnosti da će još bolje funkcionirati. I za kraj, Supersport HNL, prošle godine znojio sam se u studiju svaki put kad je bilo Osijek u Rijeci, Hajduku i Dinamo, naravno našem četvrolistu, jako interesantno prvenstvo, jako interesantno jedna sezona koju evo mi 17 godina ova emisija traje, nismo tako uživali, ali kontinuirano u natjecanju HNL-a. Kako ga vidi predsjednik ove sezone? Pa također, liga je krenula dobro i utakmice su kvalitetne. Koju god utakmicu gledate, evo, ja osobno mogu reći, ali i razgovarajući sa svojim kolegama i prijateljima, uistinu utakmice su odlične. Nadam se također da će biti vrlo interesantno, što se kaže, i za prvo mjesto, a i za opstanak, za borbu za Europu. Biće vrlo interesantno i mislim da evo, smo napravili jedan veliki iskorak kad je u pitanju prva, to jest HNL Liga Supersport. Mislim da smo napravili dobar jedan iskorak. Naravno da je tu kvalitetu dala i sama TV prava koja smo potpisali za sljedeće 4 godine i s te strane će sigurno klubovi financijski dosta dobro proći i da će im to biti jedna dobra isto financijska injekcija za razliku od prijašnjih godina. Tako da, evo, radimo maksimalno sve da bi olakšali našim klubovima, ali naravno i kvaliteta da se još podigne na svim razinama. Marija, hvala lijepa na gostovanju u emisiji Sport nedjeljom. Kad smo dolazili ovdje, jako puno nasmijanih lica vidimo. Kako etapno dođemo ovdje, to nekad i nije bio slučaj. Nije nikakvo dodvoravanje, ja ne znam zašto, ali vidim da je, stvarno znam zašto. Dobri rezultati, dobra atmosfera, ona je automatski u radnoj zajednici puno ugodniji rad. Neka to tako i potraje i do Katara i nakon Katara i u svim ovim narednim periodama kada su sve naše reprezentativne selekcije i klubski nastupi u pitanju. Neka hrvatska nogometna obitelj ovako živi pozitivno kao i do sada. Hvala lijepo na razgovor. Hvala vama i želim vam puno uspjeha u daljem radu i da evo imamo još puno ovih jubileja da proslavimo i da se podičimo sa stvarima koje radimo u svom poslu. Ma dođite vi do polufinala, pa nemojte opet doći na parti naša. Marijan Kustić, predsjednik Nogometnog saveza, naš je gost. Evo, 700. emisija. Vjerujem da je to taj predsjednik kojeg smo trebali upravo dovesti za ovaj naš jubilej u 17. sezoni. A pratit ćemo našu nogometnu ligu i našu reprezentaciju kao i uvijek. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao Stina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, Sport nedjeljom je stvorio Ante Breko!
Svako ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj, mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom, nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejaio. Bazeni više nisu luksus, oni su postali neizostavan sadržaj. 30 godina tradicije i brojni iznimni projekti iza nas. Govore sve. Beton Lučko. Gradimo s vama i za vas. Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i u gradnji PVC i alu stolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Zagrij se za Katar, jer Crobet dijeli 300.000 kuna bonusa. Svaki dan sudjeluj u utrci uz minimalno 20 kuna i osvajaj nagrade. Crobet, sve je u igri. Tražili smo ga 13 godina, nije ga bilo blizu i vratio se. Vratio se u CDVitu junior, a dojučer uzimao je trofeje u Europi s najjačim euroligaškim ekipama. I da, naš je reprezentativac, odnosno bio je do ove zadnje naše reprezentativne akcije. S nama će u studiju biti Kruno Sinmov. Biće reći o rukometu. Naši predstavnici u Europi proteklog tjedna polovično uspješni. Posjetili smo jednog nogometnog starca, Trški Stopolovca, nogometni klub proslavio 90 godina postojanja. A debitansku sezonu u našoj premijeroj košarkačkoj ligi ima košarkački klub Dinamo. U tijeku je svjetsko prvenstvo u odbojci, naše djevojke nisu rezultatski se proslavile. No imamo li razloga za brigu ili u ovim mladim igračicama imamo sjajan zalog za budućnost? Sve to skupa komentirat će i ono što vidimo i ne vidimo, legendarna naša odbojkašica Marija Anzulović. Nakon nogometa i futsala od ove sezone košarka će imati Dinamo u najvišem razredu klubskog natjecanja. Košarkaški klub Dinamo prošle sezone zasluženo postao prva košarkaške lige, drugi rang natjecanja, a od ovog vikenda krenuo je svoje putovanje u HT Premier ligi. Mladi, ambiciozni trener Mario Štirjan, iskusni Ivan Novačić, pojačanje Simone, odlučili su malo približiti ovaj klub, njegove želje i ambicije, viziju našim gledateljima. Dvije stvari su odmah na početku zajamčene. Vrhunsko navijanje i borba na utakmicama Dinama nošeni zvučnom, snažnom kulisom Bad Blue Boysa, ali i jednim moćnim imenom u klubu u funkciji potpredsjednika kluba, a to je Neven Spahija. Koje ambicije u sebi nosi trener Dinama za ovu sezonu? Ja smatram da ova ekipa ima kvalitetu za početak da ostvari ulazak u play-off. Nadam se čak kroz ligu za prvaka da imamo kvalitetu da uđemo u šest najboljih. Što se tiče ekipe, to je ipak spoj nekog iskustva i mladih momaka koji trebaju se dokazati. Naravno i mi stari se dalje dokazujemo, treba samo biti svi zajedno i sve će na kraju biti u redu. Dinamo je debitant u ligi uz snažnu podršku navijača. Hoće li to biti dovoljno za ostvarivanje sna u klubu? Svakako nije dovoljno samo ime i dobivati neku podršku navijača bez da to dokazuješ na terenu i bez da to zaslužuješ. Ono što, evo iz naše perspektive, koji smo na terenu i koji smo direktno uključeni u to, mi ćemo se truditi igrajući jednu modernu košarku, brzu, agresivnu, ono što su neki europski trendovi, a što možda nije bio slučaj zadnjih nekoliko godina da smo gledali u hrvatskoj košarci, pokušat ćemo na taj način zainteresirati ono što se kaže što veći broj običnih navijača.
Već smo pričali o velikoj podršci navijača Dinama, kako u futsalu, tako i u košarkaškim utakmicama. Za Novačića će, usprkos ogromnom iskustvu, puno utakmica u nogama, rukama, to biti jedan snažan, dodatan motiv. Poseban motiv i sigurno je ljepše igrati kad su pune tribine, kad ima neko navijanje, nego kad dođeš među dječje, gleda 20 ljudi, jednostavno ima osjećaj kao da je to kadetska ili juniorska utakmica. Pitali smo Dinamovce je li njihova priča na neki način kontra Ciboni. Žele li oni u nekom trenutku biti glavne face u gradu? Cibona uvijek Cibona. To je ipak evropski prvak i dale puno tu za hrvatsku košarku. I to sad svi ovi novi klubovi, mlađi, oni ipak se moraju dokazivati. Tako je bila i CDVita isto krenula i sve ambiciozno. Na kraju je to kako se desilo. Tako da opet nekakav taj brend po meni Cibona i Split, to ipak će biti uvijek nekakav rang u svom nekom svijetu. Tako da opet, evropski prvak je evropski prvak, bez obzira kad bio i šta. Kažem, svi ostali klubovi se moraju ipak više truditi. KK Dinamo je nedavno pokrenuo i akciju kupnje godišnjih ulaznica pod nazivom Ugovor sezone. Svaki kupac godišnje ulaznice s klubom potpisuje osobni ugovor. A u slučaju 986 takvih ugovora, kao glavni sponzor na dresovima istaknut će se navijače kroz prepoznatljivi logo Buldoga i broj 1986 koji predstavlja godinu osnivanja Bad Blue Boysa. U klubu su naglasili da je do sada prodano 350 godišnjih ulaznica. Nakon nogometne priče dobrodošli još jednom u emisiju Sport nedjeljom, sada u ovom studijskom dijelu. Onako prigodno, s obzirom da u državi Hrvatskoj je dosta sve skupa onako stisnuto u svijetu, svi smo stisnuti, svi u nekom strahu. Nećemo raditi nikakve spektakularne proslave, barem ne za sada, kada je 700. emisija, ali evo ovako recimo torta na stolu, oznaka 700 i sjajni gosti. Nakon Marijana Kustića, iznimna mi je čast, a stvarno mislim nekih 13 godina, 14, znam da je tad još bio, ali ostao je Kruno Simon. Hvala ti lijepa na dolasku emisiju, Kruno. Dugo se nismo vidjeli. Hvala tebi što si me zvao prvo i je, stvarno je već 14 godina od moje zadnje emisije, tako da evo, lijepo je doći na ovakvu lijepu obljetnicu. Pa pazi, sjećam se, išli smo live 13.30, negdje tamo u centru grada, tada na Zagrebačkoj televiziji i ti si igrao za Zagreb, sjećam točno. Se. I to je bila neka najava Zagreba sa nekakvim velikim ambicijama, idejama, znaš ono, svašta nešto. I ti si rekao, dobro, otiću sa obitelji nešto nedjelja ujutro i doću kod tebe, ali molim te, i nakon toga idem na ručak. I tad smo se jedan put vidjeli, nakon toga tvoja karijera otišla je u jednom drugom pravcu. Dugo te nismo vidjeli, fizički kažem u studiju, ali nekako ono, kad se krug zatvori, jesi zadovoljan. Pa jesam, pa apsolutno da jesam. I evo, sad sam opet u Zagrebu, tako da i to mi čini jedno isto zadovoljstvo. Ali zadovoljan sam, kako ne. Mislim da sam imao sam drugačiju karijeru od većine naših sportaša, tek zapravo sa 27 godina sam se otisnuo u inozemstvo. Znači, to je bila 2012. Ti si 2011. naš Dado Pršo. Otprilike. Ili tako, košarkaški Dado Pršo. Je, ima toga, ima malo te romantike, ali dobro, mislim da sam ostvario ono o čemu sam sanjao kad sam bio mladi i kad sam počinio igrati, tako da kad se sve uzme u obzir, stvarno sam sretan sa svojom karijerom. Ono, Kruno Simon, znaš, ona lijeva ruka, pa znaš, pa on to malo sve sporije radi, to će, znaš, ono, dizelska priča, a Bog me, dizelska priča, evo sad od 27. do 37. ono što se kaže, briljantni rezultati, briljantna, impresivna ovisnost klubova u kojima si igrao o tvojoj igri i u krajnjoj liniji o reprezentaciji. Obitelj tu i sad, onako, ono što smo rekli, kad se krug zatvori, kad dođeš do 700. broja, vratio si se u Hrvatsku, vratio si se u CDVitu junior i moram priznati da sam ubio Marina Rozića, izmaltretirao sam ga sa ovdje, 100 puta sam mu rekao, ponovit ću vam ponovo. I možda jedna pikanterija, Kruno Simon će doći. Čekaj, ponovit ću ti ponovo. I možda Kruno Simon će doći. Spominjalo se tvoje ime oko Cibone, oko Dinama, izabrao si CDVitu. Jedan dobar, u stvari ja bih rekao, jedan onako taman proizvod za tebe, ovako za kraj. Pa je, gledaj, ja sam odrasao u Zagrebu, ja sam odrasao u Cibonu i sigurno da mi je od uvijek bio san odigrati barem jednu sezonu u Ciboni. To sam uvijek isticao i to sam uvijek govorio i to je činjenica, ali nažalost u ovim godinama, evo, procijenio sam da
da ta ABA liga ipak jedan rang iznad, ipak zahtijeva i odricanje i treniranje, da sam svaki dan u tome, da je fokus apsolutno da sam 100% u tome i zbog toga najviše sam se odlučio da ipak idem u Premier ligu, da se odlučim za CDVitu, tako da velim, siguran sam da sam donesao odluku koja je dobra i otvoreno sam to rekao i Cesaru i ljudima u Ciboni da isključivo zbog toga je moja odluka ta da im se ne priključim. Je li postojala opcija sa Dinamom nešto? Pa je, ja sam razgovarao i sa Cibonom i sa Dinamom i sa CDVitom, ali evo, CDVita mi se učinila kao jedna sredina di ću biti najsretniji, okružen ljudima s kojima sam dobar i u privatnom životu, tako da velim, odlučio sam se na kraju za to i siguran sam da je ta odluka dobra. Kako smo špekulirali, naravno, koji je pravi razlog odlaska, u stvari odluke da ideš u CDVitu, ono je bilo, znaš, ono, da nije možda Cibona zbog situacije u kojoj se oni još nešto, a znam tvoju želju za Cibonom, Dinamo možda klub u stvaranju, pa baš bi ono bilo to, ajde, baš kraj. A nekako kad gledaš sad logika stvari, ako to nije, ako je stvarno ABA liga ta je, koja je zahtjevna, CDVita junior ipak je pretendent za sam vrh i uvjeti su takvi koji čovjeku u 37 godina mogu ponuditi najbolje mogućnosti i za leđe, za koljena, sve ono što škripi. Ha? Pa mislim, apsolutno si u pravu. Sport uvijek treba imati ambiciju, uvijek treba... A ima ambiciju. U kojem god rangu igraš, uvijek treba imati ambiciju da se ide i na trofeje, da se pobjeđuje najjače ekipe, tako da velim, ja sam to osjetio u CDVita. Osjetio sam jednu sredinu gdje se ulaže dosta i u igrače koji su mladi, što je meni iskreno u ovim godinama, mislim, to mi je čast da sam ja tamo s njima, da im probam pomoći i sa savjetom i sa primjerom. Uvijek je lakše i tim mlađim igračima kad imaju nekog iskusnijeg, kad imaju nekoga koji je igrao i na tom visokom nivou, tako da velim, osjetio sam da mi se sve stvari uklapaju u tu priču o toj CDVita i velim, to je to. Supruga i djeca najsretniji? Pa jesu, i obitelj. Pa jesu, apsolutno, mislim da... Povratkom. Da smo dugo vremena bili van Zagreba, ja sam od uvijek govorio da šta god da će se dogoditi u životu, da ću ja uvijek živjeti u Zagrebu, tako da velim, taj dan je stigao i sigurno da su sretni i ono, napokon da se malo priviknemo i na taj Zagreb. Da, taj mirniji tempo i sigurni, znači onako jasniji horizont koji je pred u vašim životima. Daj mi reci, kad je Roger Federer otišao, plakao je čovjek, jel ti plaće duša za ičim ili si onako... on se oprostio, ali ti znaš da će doći sad kraj, da to ide negdje, nekoj svojoj priči. Jel ima kakve, da mi je samo još se vratiti 5 godina unazad, da ja sad negdje ili s Repkom ili s ovim? Pa za sad nema, mislim. Ne, emocije su takva stvar, ali treba biti realan. Svakom sportašu će doći kraj kad tad. Ja sam svjestan da sam pred krajem, sad sam u 38. tako da ne treba imati neke iluzije da ću igrati još dugo, a mislim, kad dođe taj zadnji meč ili ta zadnja utakmica, sigurno nije lako, sigurno da se tu vraćaju neke emocije i to mi je jasno da padne onda i koja suza i velim. E tad ćemo mi biti tu, znaš, jer mi obično budemo sa svima vama koji kad završavate, to smo rekli Modriću, kad budeš završavao, kamera te je ispratila iz Zagreba, kamera će te otpratiti u mirovinu, ali sa suzom... Je, sport je pun emocija. Je, svakako. Daj mi reci, moram te pitati dvije rečenice. Pokušao si dati reprezentaciji ruke, ono što se kaže. Pričali smo malo ovako sa Damirom Mulaomerovićem, pa nekako ovo je moj dojam. Ja uopće ne mislim da smo mi išta razočarali. Znaš zašto? Pa izgubiš utakmicu, pa nisi izgubio baš od nekih Talibana. Izgubio si od reprezentacije Finske, govorimo sad o toj završenoj utakmici, pa to su ozbiljni momci, to su ozbiljni igrači, to nije baš to palo s Marsa ta priča. Ako hoćeš biti dobronamjeran, ako hoćeš biti onako, daj ti, tvoji Finci, daš to, di, oni su samo za ove brza trčanja i nordijska trčanja. Kako ti je to ovaj put izgledalo, to okupljanje? I ta cijela, recimo, ljetna summer edition priča?
Pa gledaj, prvo da ti kažem, naš cilj je bio da se prođe grupa i treba biti realan. Mi smo sad i u zadnjih par prvenstava nas nema u krugu favorita. Tako da, velim, to je bio jedan cilj koji je bio pod mus, ajmo reći. Nakon toga, stvarno ova ekipa koja je igrala na tom prvenstvu, imali smo mi i individualce i odigrali smo par solidnih utakmica i u grupi. Imali smo nadu da ćemo nešto napraviti. U Hrvatskoj je problem, kad je sport u pitanju, mislim da nam fali svima objektivnosti i da svi gledaju sport samo kroz to da se mora imati želju našu. Ono, kroz Dražena Petrovića. Upravo to, upravo to. I tu smo pali. Izgubili smo od Finske, koja je jedna vrlo korektna ekipa, koja je na kraju krajeva jako namučila europskog prvaka, naravno, Španjolce u toj sljedećoj utakmici. Tako da velim, sve te ekipe su tu negdje, tu je bila svaka utakmica u par poena. Mi smo napravili sve da se dokopamo i tog četvrtfinala, pa ono, ako ćemo moći da idemo i dalje. Nije nam se poklopilo, evo. Čak i ne mislim da smo igrali slabo protiv te Finske. Ta Finska je jedna ozbiljna ekipa sa jednim ekstra igračem koji je to pokazao na kraju krajeva i u utakmici s nama. Tako da velim, ja to i nisam prihvatio kao nekakvu takvu tragediju. Izgubili smo, da, nije dobro, da. Da li je tragedija? U ovom trenutku gdje se mi nalazimo, ja sam siguran da nije. Ja sam siguran da nije. Objektivno, gledajući kasnije reprezentacije koje su došle do same završnice, njihov, ne samo roster, nego i sistem koji se godinama slaže, pa čak i individualci pojedinim reprezentacijama koji su te razine da se mogu staviti u kontekst našega neprikosnovenog Dražena, što je nama značio Dražen, recimo Jokić je u ovoj reprezentaciji i sad da ne idemo daleko, dojam, puno je reprezentacija ispred nas, mi imamo dobre igrače, to nije sporno, ali mi moramo stvoriti nekakvu tu, ja bih rekao, kulturu pobjeđivanja kada se ne igra. Vidiš ovu našu nogometnu reprezentaciju. I ne igraju dobro jedno poluvrijeme, uđu drugo poluvrijeme, kao da su zamijenili dresove i pošamaraju na brzinu reprezentaciju Danske. Fali nam to, meni je to nekako dojam, ja to gledam čisto kao onako laik sportaš koji voli košarku, a koji razumije sport. Da, ne, dobro, gledaj, s tim iskreno se baš i ne bi složio, jer to je sve stvar tih individualaca, tih igrača, te selekcije koju mi imamo u nogometu. Mi u nogometu svake godine izbacujemo igrače. Ti ako pogledaš 2018. prvenstvo, kad smo osvojili srebro u Rusiji, da. Nakon toga, prvih par mjeseci se samo o tome pisalo, sad ovaj prestaje, sad nam slijedi, sad će biti katastrofa, sad nemamo nikoga. Evo, izbacilo se 7-8 igrača koji igraju fenomenalno. To je taj sustav i to je to što mi, nažalost, nemamo. Mi, naša reprezentacija ima ove dečke koji su bili na tom prvenstvu, ali mi rezervi i nekih drugih opcija, nažalost, stvarno nemamo. Nemamo tu širinu. To u nogometu imamo i čisto na to mi dobivamo takve utakmice o kojima ti pričaš. U košarci se prvo treba napraviti takav sustav da od najmlađih selekcija se selektiraju igrači, da izbacujemo igrače koji su solidni. Onda na te solidne, kad mi dobimo 2-3 talentirana, onda ti imaš ekipu. Ako ovisiš isključivo o ovoj dvojici, trojici, koji su ekstra talentirani, osuđen si na propast. I nažalost, dok se sustav ne izmijeni od srži, da, imaš ja pravo. Se bojim, imaš ja se pravo. Bojim da ćemo uvijek gubiti takve. Imaš pravo, jer kad gledaš ove individualce koji su bili, je li Janisa, dosta je Grčka ovisila o njemu, nisu. Jokić, Srbija, nisu. A svi ovi sustavi, ova Španjolska, nema. Ali je sustav, to sam htio reći. Jednostavno sustav, bez obzira na to što su izmijenili tu ekipu, ovo što si rekao, nema Gasola, bla, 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 bla i te generacije, došao si u situaciju da imaš neke nove klince uz neke strance. E sad, upravo zbog toga ti kažem, kako se pokazao ovaj momak naš? Super dečko, mislim da je stvarno bio pun pogodak. Mislim da je on uživo s nama, nama je bilo baš drago da je on tamo. On je stvarno dao sve od sebe. Ja mu ne mogu zamjeriti apsolutno ništa. Stvarno od prvog dana
i ponašanje, i pristup, i igra, sve na top nivou. Završilo prvenstvo, ode nam Stojko, ode Mula. Mula je to nekako i govorio da će biti, ako ne bude nešto osjetio ovdje da se dogodilo, iako je zadovoljan, interpretiram naš neki razgovor, govori on, evo, zašto je sada ako je to tako jednostavno, što se sad ljudi ne jave, velike naša imena, trenerska, koja su Acu Petrovića riješila u 5 minuta, ono što se kaže, veliki treneri ne žele preuzeti reprezentaciju, a nekako baš termin možda čak i nije loš. Nema nas jednu sa 2-3 godine, jel tako? Pa da se upravo krene, ovo što si rekao, taj restart ili taj početak stvaranja nekog sustava, čovjek ima mir. Čovjek ima mir, može ići na ljetne lige, može ići na kreiranje nečega što se zove možda novi početak reprezentacije i niko neće. A gledaj, to je kod nas, nije to samo u ovom sportu, nije to samo općenito kod nas u sportu. Kod nas svi znaju sve o svemu. Upališ TV pa si najpametniji. O čemu god da se priča, ti znaš sve. Tako da velim, treba uskočiti u te cipele pa da se onda vidi kakav je to proces i stvarno nije lako, tako da velim, ja se nikad se iskreno ne obaziram na takve priče o tima koji pričaju sa strane. Ali ovo, slažeš se da ne bi smjeli ići sada s nekim imenom koji, nama treba sad jedno trenersko ime, je li tako? Velika imena naša. Treba, samo nije ga lako privući, znaš, nije da. Ni to lako. Pogotovo u ovoj situaciji kad imaš i taj Euro kup i tu FIBA, ako neko uzme klub koji igra u Euroligi, automatski zatvara se s tim vrata reprezentacije, tako da stvarno nije jednostavno. Treba će dobro promisliti i treba će naći neko rješenje. Po meni to treba biti neko ko je mlad, ko je neopterećen, ko ima neke ideje koje su nove i da se proba onda kroz par godina da se dižemo stepenicu po stepenicu. Slaven Rimac, na primjer, ovako, pada mi na pamet. Pa Riki, apsolutno, ali evo, Riki je, na primjer, upravo u tome. Riki je asistent u Bayernu. Znaš, svaki klub ima svoje ambicije, reprezentacija ima svoje ambicije, klub zapravo ne interesira koje su... Pa mi na pamet, ako si rekao mlad, apsolutno, neopterećen. Apsolutno, apsolutno. A ima ime. Velim, on je sad trenutno u Minhenu. Da. Bayerna ne interesira hrvatska reprezentacija. Da. Treba biti objektivan. Kruno, baviš, razmišljaš li što nakon karijere? Hoćeš biti novinar, hoćeš biti trener, hoćeš biti građevinar, poduzetnik? Pa gle, sumnjam da ću biti građevinar. Treba biti objektivan, treba reći. Sport je ono u čem sam najbolji, mislim. Sport je ono što ja znam. Jel te zanima i u šta se razumijem? Apsolutno da me zanima, ali nisam još uspio dokučiti u kojoj to ulozi, da. Pošto sam sad već pri kraju te igračke karijere, treba ću početi što intenzivnije o tome razmišljati. Ali velim, još malo odgađam tu odluku, još gledam, sad sam prvi put nakon nekog vremena i u Hrvatskoj. Znaš, ipak je lakše kad si tu pa da onda doneseš odluku nego sad iz Istanbula da ja odlučujem, sad ću biti agent ili sad ću biti trener. Tako da velim, još ću pričekati malo. Za kraj krajeva, s obzirom da sad se obraćamo naravno prije svega navijačima najvećeg u Zadar i Split hrvatskog kluba Cibona, to je tvoja ljubav. Je li CDVita junior zadnji klub ili nikad ne reci nikad? Pa u sportu nikad ne reci nikad. Mislim da je to ja uvijek idem za tim. Znaš, uvijek kad si negdje zatvoriš vrata, onda uvijek se na kraju se to nekako okrene. Velim, treba biti objektivan i reći da mi je ovo jedna od zadnjih sezona. Da. Ali da li je zadnji klub, stvarno ne bih htio reći sa 100% sigurnošću. Eto, Marine Rozić, jesi čuo? Možda još ima šanse. Marinko, naš Marinko. Kruno, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju. Hvala ti što si uveličao 700. Jubilej, jednu okruglu, veliku brojku emisije. Hvala ti na svim onim čitanjima u dnevnom sportskom tisku i ostalim najvišem dnevnom sportskom tisku, dnevnim tiskovima i portalima, na svim rezultatima koje si kao igrač klubski ostvarivao. S guštom smo uvijek čitali gdje je naš Kruno, a tu je koliko koševa, aha, dobro, što smo te gledali, što si dao za reprezentaciju i za ono što ćeš još dati hrvatskoj košarci, ostani ti nama tu u Zagrebu za sada i želimo ti puno zdravlja, puno sreće i eto, u odlukama koje slijede neka imaš i podršku ono gore. Pa evo, ja ti se zahvaljujem, ovo si stvarno jako lijepo rekao. A mogu ti samo reći da ti poželim još koju ovakvu okruglu, pa
pa da se opet vidimo u studiju. A do tada ćemo imati jedan party nezaboravni, tamo negdje daš pred krajem godine, bit ćeš pozvan. Konačno na došao. Apsolutno. Hvala ti lijepa. Hvala tebi. Kruno Simon, naš gost, reprezentativac Hrvatske. Kruno Simon, nema šta reći. Drugo, družit ćemo se sigurno, želimo njemu i CDVT Junior puno sportske sreće. Mi ćemo još do kraja govoriti o nekim temama, među kojima je i ženska odbojka, svjetsko prvenstvo, ako pratite u tijeku. A vjerujemo da već sada, nakon novog gostovanja, ovo 700. izdanje je pokazalo mišići. Rukometaši Zagreba ostvarili su prvu pobjedu u novoj sezoni Lige prvaka, pobjedivši u Zagrebačkoj areni gostujući Porto 29-23 u utakmici trećeg kola skupine A. U dvoboj jedine dvije momčadi koja su prva dva kola doživjela dva poraza, Zagrebaši su pokazali da su kvalitetnija momčad od Porta, iako konačan rezultat ne oslikava koliko je hrvatski prvak morao se u stvari namučiti za pobjedu. Zagreb je pobjedom iz prva dva boda zasjeo na šesto mjesto u svojoj skupini A, preskočivši bukureštanski Dinamo i Porto, vodeći je mađarski Vešprem. Novi ispit u Ligi prvaka PPD Zagreb će imati 6. ovog mjeseca na gostovanju kod Paris Saint-Germaina. Evo što o startu Lige prvaka i sezone kaže trener Zagrebaša Ivica Obravan. Pravo ste, mislim, Liga prvaka je ovo što mi igramo, to su iznimno jake ekipe i prva dva kola nisu bila rezultatski najbolja, ali možda i pogotovo prva utakmica sa Gogom nismo bili na nivou što se tiče same igre. Ekipa Porta je izuzetno jaka, proteklih nekoliko godina stalni su sudionici Lige prvaka, igraju značajnu ulogu. Odigrali smo jednu jako dobru utakmicu svih 60 minuta. A u prvoj utakmici drugog predkola EHF Europske lige rukometači Našičkog Nexea poraženi su od poljskog sastava Azoti. Završilo je 32-26 za Poljake, koji su na poluvremenu vodili 16-12. Poljaci su u jednom trenutku imali i plus 9, no do kraja su Našičani ipak uspjeli ublažiti poraz na završnih minus 6. Upravo će toliko golova, dakle, nek se morati nadoknaditi u revanšu pred svojim navijačima ovog utorka. Stvarno smo odigrali svim elementima rukometne igre pod našim nivojem. Što smo očekivali, što smo. A s druge strane, moram reći da je Azoti sve to iskoristio, domaće igrište, kvalitetu, a prije svega naše greške koje smo radili, koje nas nisu oni prisilili, nego smo im sami davali poklon bonove. Stvarno sam razočaran što se toga tiče, ali živi smo, ali morat ćemo biti na maksimumu u svim pogledima, iskoristiti svaku šansu, disati jedan za drugoga i da sa borbom, sa željom, sa znanjem. Probamo nadoknaditi to. Znamo da će biti jako, jako teško. Zagrij se za Katar, jer Crobet dijeli 300.000 kuna bonusa. Svaki dan sudjeluj u utrci uz minimalno 20 kuna i osvajaj nagrade. Crobet, sve je u igri. Generacije naših ljudi za generacije koje dolaze. Hvala vam na povjerenju koje traje već 100 godina. Nexe Crijep, naših prvih 100 za vrijednosti koje traju. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejaio. Jerkić Bazeni nude kompletnu uslugu od izrade idejnog rješenja, izgradnje bazena do održavanja poštujući želje klijenata. Dejaio bazeni ne trebaju cjevovode niti strojarnicu, a karakterizira ih jednostavna i brza montaža. Bazeni više nisu luksuz, oni su postali neizostavan sadržaj. Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alustolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont.
Upravo na dan kada je 1932. godine Kraljevska banska uprava u Zagrebu odobrila statut i akt o osnivanju kluba, u Sisku je proteklog tjedna održana svečana sjednica Skupštine Trška iz Topolovca u povodu 90 godina djelovanja tog nogometnog kluba. Riječ je inače o malom nogometnom kolektivu iz Topolovca, sela pokraj Siska, koji je kroz bogatu povijest natjecao se u svim stupnjevima hrvatskog nogometa. Ambiciozna uprava na čelu tada iznimnog poduzetnika i vizionara Zdravka Križeja, koji je sa nekolicinom suradnika klub iz nižeg ranga ekspresno lansirao u elitu našeg nogometa. Na tom putu ponosa i slave, rekli bi. I vaš novinar bio je dio tog uspjeha ljubičastih, koji je tada trenirao legendarni Žarko Šetka. No, kako to obično biva kod nas, taj sjaj nekome zasmeta. I naravno, onda političko-društvene struje jednostavno te odnesu. Upravo to dogodilo se u samom Križeu, koji je ipak u sezoni 2001-2002. godine omogućio svom klubu nastup u prvoj nogometnoj ligi. Tadašnja privatna tvrtka Hidroput vlasnika Zdravka Križeja stajala iza cijelog projekta kluba. I u to vrijeme doslovno sve što je valjalo iz Siska, Zagreba i okolice igralo je u dresu kluba iz Parka Grofova. Nestade Križe, umalo nestade i klub, no na sreću tu je i kako čujemo na najboljem putu povratka barem dijela starog sjaja kojeg Trški zaslužuje. Inače, klub je osnovan na poticaj sedmorice entuzijasta, a taj entuzijazam Topolovčane nije napustio sve do danas. Sudionike svečanosti ugodno iznenadio neposredni dolazak nekolicine nogometnih dužnosnika iz Beča s višim savjetnikom predsjednika HNS-a Zorislavom Srebrićem. Jubilej je predstavnicima kluba čestitao župan Ivan Celjak, a predsjednik Županijskog nogometnog saveza Davor Ivić spomenuo je kako se u selima preko Save, kažemo tako, uvijek igrao dobar nogomet i ona su bila naravno rasadište dobrih igrača. Jedan klub kroz povijest nogometnu je prošao put i došao do prve lige, što je u tom trenutku bio jedan veliki uspjeh jednog malog kluba iz jednog malog mjesta u okruženju grada Siska. Ljudi su imali uvijek dobre nogometaše i danas je Trško u četvrtoj ligi. Ja im želim puno uspjeha i želim im sretan 90. rođendan, što više dobrih rezultata i što boljih uvjeta rada, a imaju primjerene uvjete na stadionu Parku Grofova. Na moguće probleme u radu klubova na ruralnom području zbog negativnog demografskog razvoja i stanja upozorio je predsjednik zajednice sportskih udruga Sisačko-moslavačke županije Marko Badrić, pa je sisački dogradonačelnik Marko Krička napomenuo tako kako je klubovima iznimno potreba pomoć kako bi opstali. O samoj povijesti kluba govorio je i još uvijek predsjednik kluba Zdravko Križe, koji je osim plasmana u prvu ligu kao uspjeh kluba izdvojio i prvo mjesto Trška na državnom prvenstvu veterana 2013. godine. Stvarno sam zadovoljan i presretan što mogu kao predsjednik da ove godine obilježim 90 godina postojanja kluba, znači dane 1902. godine na naš datum, vaš osnovan Tršk i to po nalogu Banovine Savske u Zagrebu. 7 entuzijasta osnovalo jedan mali klub u kojem dijelu kao klub je bio u sklopu Grofovije, što je veoma isto za klub veoma značajna informacija. S druge strane, klub je u dugoj povijesti prošao mnogo toga i najveći uspjeh, što je predsjednik Nogometnog saveza rekao, je da jedno mjesto od 1000 ljudi bude prvoligaš. Prvoligaš 2001. godine, znači to je povijesni uspjeh za jedno malo mjesto i ne samo za mjesto, nego za sve mještane tamo koji žive i nadam se da će i u budućnosti klub ostvariti bolje rezultate. U sklopu svečanosti uručene su zahvalnice pojedincima i organizacijama koje su pomagale kluba, a pripremljena je izložba dijela trofeja, fotografije i dokumenata kluba iz njegove bogate povijesti. Obilježavanje 90. obljetnice završava ljubičastom noći 7. ovog mjeseca, na kojoj će biti pozvane naravno sve generacije kluba. U sljedećim minutama ovo neće biti hrvatska škola nogometa, nego hrvatska škola odbojke, kad je Marijan Zulović, naš vrsni stručnjak, nekada reprezentativka, sada sjajna trenerica, posebno kada su mlađe dobne kategorije u pitanju. Svjetsko odbojkaško žensko prvenstvo je aktualno. Pratimo naše odbojkašice, obećali smo i predsjedniku da će biti odbojke, predsjedniku saveza Anti Bakoviću, pa evo malo odbojke. Marija, hvala ti lijepa na vremenu i nekako dosta znamo o odbojci, ali ovo svjetsko prvenstvo, kako nekako sve se gruvalo u zadnje vrijeme, nekako usput nam prolazi.
ne možemo reći da smo puno osobno gledali utakmica, naše da, ostale ha, tu i tamo. Daj molim te mi reci za početak, ne možemo se podičiti nekim pobjedama, to je ono jasno i osobi od 85 godina koja nije vidjela u životu odbojkašku loptu. Pa ovako, prvo vam se zahvaljujem na pozivu i zaista mi je jako drago da sportska televizija prati odbojku, jer uvijek komentiram kako je premalo, nažalost, odbojke u medijima, ali evo, zahvaljujući sportskoj televiziji, evo, mi smo zastupljeni. Je, u pravu ste, malo mi se čini da je medijski slabije popraćena, jer koliko znam, samo ima na SK televiziji ispratiti utakmice. Pratila sam naravno naše utakmice. Moramo reći da će, kad već govorimo o sportskoj televiziji, u najavi su, mislim, ponedjeljkom predvečer prenosi Super lige u programu sportske televizije, pa eto. Svaka čast. Nikad nije kasno. Svaka čast, nikad nije kasno. Ali da nije bilo sporta nedjeljom, bilo tako uredniče, je, direktore, tako je, ajmo, tako ajmo. Je. Bravo, svaka čast, zahvaljujem na vašim lijepim riječima. Tako da zaista sa strane izgleda da nekako prolazi pored nas, ali sve vanjske TV kuće to jako dobro prenose, pa uspijemo preko tih nekakvih i piratskih kanala i svega ispratiti. Šta je ovo svjetsko prvenstvo pokazalo? Da one reprezentacije koje su inače tradicionalne u završnici tih velikih natjecanja olimpijskih igara, svjetskih prvenstava, evropskih, one su i dalje tu. Slove kao glavni konkurenti, znači to bi bila Amerika, Kina, Brazil, odnosno od evropskih ekipa Italija i Srbija. One su za sad, meni se čini, mislim, još je rana faza natjecanja i one su nekako po meni ti glavni konkurenti. Onda dolazi taj jedan, rekla bi, drugi, malo niži rang ekipa, gdje bi bila prvenstveno Turska, Poljska, Nizozemska, recimo tu bi bila čak i ova mlada reprezentacija, ali perspektivna Njemačke, isto tako Belgije, i onda dolaze ove sve ostale reprezentacije. Trenutačno stanje po skupinama, koliko znam, trenutno sve ekipe koje su inače, što smo sad nabrojali, su prošle dalje. Opravdale su, znači, opravdale su svoju ulogu favorita. Tako je, pa bi značilo recimo iz grupe A bi bile Kenija i Kamerun, odlaze doma, znači sve ostale su gore ove najjače. Iz grupe B, mislim, Južna Koreja i nažalost mi. Iz grupe C bi bila Bugarska, vjerovatno, i Kazahstan. I iz grupe B bi bila Kolumbija i Češka, mislim. Tako da ove ostale reprezentacije za koje smo i mislili prije su ostale tu u natjecanju. Sad, ako vratimo ono vrijeme plovo nazad kad ste žarili i palile tvoje generacije, sve ove ekipe koje su otišle sa svjetske smotre, uključujući nažalost i našu, jesu li tad bile u drugom ili trećem razredu svjetske kvalitete, odnosno jesu li ove koje su prošle prvi krug i tada bile dominante? Je li se karta odbojke mijenjala? Mrvicu da. Ne zaboravimo da zapravo ovo svjetsko prvenstvo mi jesmo upali zato jer je Rusija. Rusija, tako je. Dobro, rekao bi predsjednik Baković, pa mi smo tu zaslužili biti to što je jedan klizno, mi upali gore, to je to. Je. Tako da, recimo, po meni tada, od 90. do 2000. tada su postojale dvije reprezentacije u svijetu, neprikosnovene. To je bio onaj Dream Team Kube i Dream Team Rusije. Tako. SSR-a. Tada, u to vrijeme, recimo. Mada je po meni Kuba tada i bila jača i uostalom oni su u tih 8 godina i osvojili i dvije olimpijske medalje i svjetska prvenstva i svjetske kupove, jer tada nije bilo ove svjetske lige, nego je bio svjetski kup. Tako da. Mare, kako Sport nedjeljom stvarno prati koliko god može našu klubsku i reprezentativnu odbojku, sjećamo se generacija, sjećamo se i naših zlatnih kadetkinja, juniorki koje su bile pete na svijetu, pa jedno vrijeme se te mlađe generacije su se izgubile u tim završnim velikim natjecanjima. Sad smo se tu eto počeli opet pojavljivati, što je strašno pohvalno. Sjećam se da sam jednom predsjedniku Saveza rekao 2003-2004. kad su kadetkinje bile prve zlatne u Zagrebu, rekao sam, sad zapamti kad smo osvojili zlatnu medalju. E sad, zašto to govorim? Zato što puno se toga izdogađalo u hrvatskoj odbojci.
gledao si sjajne derbije, Azene iz Gorice protiv Mladosti, protiv Riječanki, Vukovarke, Kaštelanke. Govorimo o ženskoj odbojci jer je žensko svjetsko prvenstvo. Danas kad dođemo na utakmice, gledamo neke djevojčice. Ja ne mogu reći ni ta nisu bile djevojčice, ali su imao i one od 20, 22, 23, 24, koje su već bile formirane na neki način djevojke, da ne kažem neke u zalasku karijere, blizu 30. Sad je to nekad, ja bih rekao, ispravi me, dječija odbojka. Ne, uopće nisi u krivu, dapače, totalno si u pravu. To je dječja odbojka. Šta se dešava? Recimo, konkretno, Zagrebački odbojkaški savez skrbi o svim mlađim gradskim selekcijama. Pa tako, na primjer, u početku, kad sam krenula raditi sa tim selekcijama, znači, naša baza su bile nekakve juniorke, odnosno izlaz do kadetsko-juniorsko godište. Sad, sa odmakom od nekoliko godina, ja se fokusiram mahom na mlađe kadetsku gradsku selekciju i eventualno kadetsku, jer kadetkinje već igraju seniorsku ligu. Šta to znači? Pod broj 1, mi kvalitetnije igračice ne možemo zadržati u Hrvatskoj, odnosno po meni odlaze prerano vani. Da, odlazak pod vani, da, bit će jednog dana, ali kad ta igračica ima i tehničko i taktičko znanje, kad je formirana igračica i kad odlazi u inozemni klub da bi igrala, a ne da bi sjedila na klupi. Slijedom toga i manja su ulaganja financijska u te klubove, naravno te igračice ne mogu ostati kod nas. I zbog toga ona odlaze vani, ali opet s druge strane, šta smo profitirali od toga svega? Recimo zadnje, ovo juniorsko evropsko prvenstvo, mi smo bili šesti, što je super rezultat. Ali nakon dugo vremena. Tako je, ali zašto sam to naglasila? Sve te igračice koje su bile sad šeste igraju ili seniorsku ili prvu državnu ligu. Mm-hmm. Recimo to govorim da bi usporedila sa recimo tim juniorskim reprezentacijama prije, gdje te igračice koje su bile u sastavu reprezentacije nisu igrale taj najviši rang natjecanja u Hrvatskoj. Uh-huh. Jesu li to, vidim da u današnjoj reprezentaciji imamo dosta i Klara Perić i Nika Grbavica, Šamadan i tako dalje. Da sad ne nabrajam, dosta tih igračica su koji igraju u hrvatskim klubovima u Mladosti, jeli? Igraju reprezentaciju. A daj mi sad reci, evo, ajde, taj prije koji dan Turska, jeli? Igramo, ne znam, 14, 12, 12. Da, znam, ali znaš ono, Ovako, ja mogu dati svoju stručnu osudu kao, ili ocjenu kao natjecatelj. Dobro. Ja sam najveći fan i najveći navijač Dobro, naših cura. Dobro, ti si cura. Najpopularniji Anzulović od Anzulovića. Ja to moram reći. Iako su te Anzulovići kupili. Ovo moram zapamtiti. Ja mogu govoriti iz prizme navijača jer stvarno ono kad god igraju hrvatske reprezentacije, a pogotovo sad moja odbojka, ja sam najveći navijač. Tako da mogu dati jednu moju stručnu ocjenu. Da, a vjerovatno postoji osoba na savezu koja će to i koja je sa tim curama cijelo vrijeme i koja će u konačnici morat donijeti i nekakvu ocjenu i izvještaj našem predsjedniku. Samo bi apostrofirala, zahvaljujući odlično uređenom savezu na čelu sa predsjednikom Antom Bakovićem, prvi put u povijesti da naša reprezentacija ima broj dana priprema adekvatan, struku koja je oko saveza, logistika koja je oko saveza, uvjeti, dnevnice, financije. Dakle, taj dio je fantastično uređen na savezu. E sad, postavlja se pitanje, odnosno trebali bi ti ljudi odgovoriti, šta je nama bio cilj na ovom svjetskom prvenstvu? Da li nam je bio cilj da pokušamo napraviti nekakav rezultat ili je bio cilj afirmacija, možda afirmacija tih mlađih igračica. Ne zaboravimo, te sve mlađe igračice koje sad gledamo većinom su iz Mladosti jer je zadnje dvije godine s njima radio trener Leo Barić. Jako puno su radile, bila sam, učestvovala sam na treninzima, stvarno su puno napredovale, uostalom zato su igrale prošle godine ono finale ovog CEV natjecanja. I te mlađe igračice su možda trebale na ovom natjecanju skupljati iskustvo za ubuduće. Kažem, ali to je opet na onome koji regrutira. Ako nam je bio cilj rezultat,
onda bi se možda dalo postaviti pitanje, ne znam, zbog čega smo otišli samo sa jednim liberom, jer smo bili jedina reprezentacija koja je imala jedini libero. Ili, na primjer, čula sam od cura da je bilo dosta problema i vidjeli smo sa, na poziciji organizatora igre. Pa se postavlja pitanje, možda smo mogli tu u toku priprema još jednog tehničara možda pozvati pa da vidimo kako bi se odreagiralo. Ili ono što je mene, recimo, osobno zasmetalo, pozicija pucača primača. Tu smo bili dosta niski, govorim za nekakav vrhunski nivo. Možda bi se tu dalo nekakvih par igračica, možda ili tipa Lea Cvetnić ili... To sam htio pitati, jesu li sve bile po tebi koje su mogle još participirati? Pa, po meni ne, ali ja sam samo navijač, vjerovatno osoba koja je stručna na savezu i koja je s njima cijelo vrijeme, o tome vodi brigu. Kažem, možda taj, sad sam počela pričati, recimo mene je zanimao ta faza ovog bloka obrane, recimo taj dio, pa recimo sam uvijek vidjela da smo tu prema zoni 4 uvijek imali problem. Znači tu nam je falilo malo visine recimo. Da. To je nekakvo moje razmišljanje. Onda recimo Samanta nam je nekako već po zalasku nisam vidjela, mi smo vodili samo jednog korektora, jer smo u međuvremenu Niku Grbavicu se odlučili koristiti na poziciji primača, što je radila sa trenerom Leon Barićem i tako nekakve stvari, ali kažem, to je moje nekako promišljanje. Nekada, zato smo te doveli tu da čujemo, Bože moj, Marija. A ako bude problem, recimo, u budućnosti sa tehničarom, imam ja jednoga dobro tehničara, malom u godinama, najboljima, možda pola godina, i nije skup. I sve će se dogovoriti. Da, i sve ćemo se dogovoriti. Sa izbornikom. Uglavnom, ovo su vrlo zanimljive informacije. I sad, ajde, ovako nekako da nam ne isuri vrijeme. Vidjet ćemo, čućemo što će kazati izbornik, što je on htio, zašto nekih igra, postavit ćemo u krajnjoj liniji mi pitanje i da vidimo o čemu zalog i tako dalje, ali imamo li kakav zalog za nešto dalje. Daj mi sad reci ovako za kraj, u kojoj fazi sad generalno hrvatska odbojka, eto sa naglaskom na dame, s obzirom da se često u zadnje vrijeme znamo naći na velikom natjecanju, uvijek nam nedostaje taj jezičak da malo odemo iz grupe dalje. Nema više onih starijih igračica, Sanje Popović, Katarine Barun, Ane Grbac, sada nekoga da mi neko ne zamjeri. U kojem pravcu treba ići hrvatska odbojka da ostanemo ovdje gdje jesmo sa intencijom koraka više? A prvo i osnovno ono što sam naglasila, mi imamo prvi preduvjet, jer imamo odličnog predsjednika koji nam je omogućio sve uvjete. Dobro. Znači, to je prvo i osnovno. Drugo, po meni uvijek treba ulagati u mlade. Mislim, ja stvarno volim te mlađe igrače. Evo, konkretno sad imam jednog tehničara, nije u tvojim najboljim godinama, ali je dosta mlada, pa recimo trenutačno ulažem dosta u nju da vidim, ako Bog da ne bude povrede i da normalno trenira, da vidimo do kojeg će to nivoa otići. Tako bi trebalo nastaviti sa svim tim mlađim igračicama, nastaviti i dalje ovako pametan smjer saveza da se omogući adekvatan broj dana priprema tih mlađih selekcija, odlazak na turnire, odlazak na velika natjecanja i onda kroz par godina vidjeti koje su to igračice i koji je to stručni kadar koji će ostati uz njih da bi ponovo bila odbojka na onim našim, u onim našim vremenima, na onim pravim granama na koje smo navikli. Kakve smo mi navikli. Dva tvoja favorita za naslov svjetskog prvaka. Koga teško, bio? Teško. Ima teško, ih više. Da, ima ih više. Ovo što sam nabrojila, ovih pet, to je tek je rana faza. To će se tek, recimo, nakon one druge faze, knockout faze, kad ostanu, tu će se već vidjeti. Ne znam da li će biti, mada kažem, bilo je dosta ovih tih čudnih rezultata. Recimo, Belgija je igrala na nož sve setove 3-1 sa Italijom. Italijom, da. Onda 3-2 je bilo Srbija sa Bugarskom i tako bilo je par tih rezultata, ali to je još uvijek ta prva faza, tako da... Mare, vidiš šta na torti piše? 700, a? Velik broj. Moja Mare. Znaš kako sam bio mršav? Kako sam bio mlad? I ja sam isto bila mlad. Kad je bila samo 1-0 manje. Mare, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju. Puno sreće, puno
odgojnih smjernica novim generacijama i da uživamo u toj našoj ženskoj, prije svega sada govorimo o ženskoj odbojci, pa nek se ona opet vrati negdje blizu onih 90-ih zlatih naših godina. Hvala ti lijepa. I pozdravim onu manje poznatu stranu košarkašku Zulovića kad se čujete. Hvala lijepo na pozivu. Još jednom zahvaljujem u ime svih odbojkaša što pratite odbojku i što je ima više na televiziji. Hvala vam. Evo ga, odbojka, a još malo ću imati nekih tema i kraj emisije. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj, mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom, nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Zagri se za Katar, jer Crobet dijeli 300.000 kuna bonusa. Svaki dan sudjeluj u utrci uz minimalno 20 kuna i osvajaj nagrade. Crobet, sve je u igri. Opločnici, rubnjaci, urbana oprema, specijalni elementi, cestovni program, montažna gradnja, zidovi za zaštitu od buke. Beton Lučko. Ispratili smo neke od utakmica Supersport prve hrvatske nogometne lige. U 11. kolu Varaždin i Istra igrali su 1-1 bez pobjednika. Osijek je lagano došao do pobjede nad Lokomotivom, bilo je 4-1, a Dinamo je svladao Slaven Belupo 2-1. Košarkaši Zadra otvorili su novu sezonu ABA lige pobjedom nad Crnogorskim studentskim centrom, bilo je 96-67, a krenula je i domaća premijer liga. Dinamo Novak u ligi pobjedio je Alkar 97-83, a Gorica Zabok 71-53. U rukometnoj ligi prvaka PPD Zagreb došao do prvih bodova. U trećoj utakmici ovog natjecanja slagali su Porto 29-23, a rukometaši Nexea doživjeli su uvjerljiv poraz. U prvom susretu drugog kola kvalifikacija za Europsku ligu bolje je bio poljski sastav rezultatom 32-26. Marin Čilić igrat će za ulazak u finale ATP turnira u Tel Avivu s Francuzom Constantom Letienom, 68. igračem svijeta. Startala je domaća vaterpolska liga. Na startu Solaris je dobio Pošk 13-10 i Jadran KPK velikim rezultatom 22-2, a Jug je slado Mornar. Na startu odbojkaške Super lige, Mladost Ribola Kaštela Zadar 3-0, Rijeka je Mursa 0-3, a Split je pobjedio Sisak 3-1. Kod djevojaka naše reprezentativke upisali su i četvrti poraz u skupini B svjetskog prvenstva. U Gdańsku bolja je bila Turska s 3-0. A u Zagrebu je održan 30. jubilarni Zagrebački maraton s 5000 trkača na startu koji su se natjecali u polomaratonu, maratonu te utrci na 10 km. I evo nas, dragi prijatelji, došli nakon točke na i do samog kraja ovog našeg jubilarca. I ajde ti dok pališ. Čekaj, ono što sam te pitao. Oću ja uspjeti ovo. Bravo. Bravo, samo ti pali. Evo ga, nekako prigodno. Svečarski, 700. izdanje emisije Sporta nedjeljom. Ono što sam te htio pitat, a to je šta ti je obilježilo tih... Kako je toplo. Šta ti je obilježilo tih 700? I nisam, onak samo jedan detalj, reci. Jedan detalj. Ono što... Opa! Ojojojojoj, leti. Pa ti sve što radiš, napraviš tako da porušiš pola. Ali ne. Ne znam, Vlado, znaš koliko smo stvari napravili u ovih 700 emisija, ovo je 17. sezona. Znaš ono, sad da kažem, odrastanje nekih današnjih zvijezda ili ljudi koji su... Dobro, to su recimo bile ovoga, zgodne priče snimati Lovru Majera kad imao 9 godina ili Mateja Kovačića, absolutno. Ali to te se nije baš, ne znam, toliko dojmilo. Kao što je sad prisjećanje u ovom trenutku. Da. Evo, ja ti mogu reći šta je meni bilo. Ajde. Ti reći. Znači, 2018. godina i prije svjetskog prvenstva igramo utakmicu protiv Brazila na Anfieldu. Bio sam tamo bez tebe, znači ono, doslovno solo. I, jel zoveš neko? Pa nije nego, evo, zovu me sa svih strana već. Evo, snimam odjavu pa emisije. Supruga zove. Pa, mogu te zvati samo da odjavim emisiju? Aha, možeš. E, ajde, hvala ti. Ajde, čao. Kad imaš suprugu koja razumije sve. Ne, nije da ona ne razumije, nego te provjerava. Provjerava te.
Jel ti si njoj rekao prije par sekundi, ne, snimamo ženo, doći ću na ručak, sve u redu, ali eto, vidiš, morate provjeriti. I to sam htio završiti. Moj najveći dojam, protiv Brazila smo igrali, dobio nas je Brazil 2-0, Neymar je zabio i ne znam ko je bio još za 2-0. Nismo ni mogli sanjati šta ćemo napraviti u Rusiji u tom trenutku. I imam dvije stvari, trening hrvatske reprezentacije ili odlazak na presicu brazilske reprezentacije. Imam 15 minuta fore i sad čekam dok se svi ispucaju, Portugalci i tako dalje, i dođem na red. Tite, odnosno Čić, kako ga zovu, izbornik traži prevoditelja, ali ne zna čovjek engleski. I sad ja krenem, ono, dignem mu malo perje, sve njegove titule koje su bile. I kažem, čuo sam da, a imate jako dobru reprezentaciju, da ako osvojite svjetsko prvenstvo, da ćete biti predsjednik Brazila. I sad normalno, svi se nasmijali, kompletna press konferencija, ali on kaže svom prevoditelju, ne znam engleski, ali njega sam razumio, i epile svega je drugi dan u brazilskim novinama i na portalima, već su ga obukli onu lentu predsjedničku, tako je, u tom je bio. Slažem se, a ja bi, znaš šta, to je kao da, evo, završa moja rečenica. Koje te djete draže? Da. Ali sve ove, sva ona gostovanja svih naših zvijezda sportskih, svih onih naših džinglova koji sve bio od Tonija Kukoća pa ono što se kaže do najboljeg našeg reprezentativca u Pikadu. Nagrade koje smo Vlado dobili u međuvremenu, nekome se to sviđalo i ne, ali činjenica da je Sport nedjeljom proglašena najboljom sportskom emisijom. Grad Zagreb je proglasio i obilježio naš rad sa svojom nagradom Grada Zagreba. S druge strane, naši sportaši sa invaliditetom su nagradili nas za poseban doprinos njihovom radu i na što smo posebno ponosni također, a to je krovna hrvatska sportska institucija, Hrvatski olimpijski odbor, proglasio je Sport nedjeljom za najboljeg promicatelja. Upravo to, na tom tragu, ja bih odjavio emisiju i trudit ćemo se ako više, ni jednu ne odradimo, mislim da je bilo dovoljno, ali tek smo počeli. Produce, živio ti meni, živjeli poštovani gledatelji, za tjedan dana u isto vrijeme, vjerujem da ste uživali u ovom izdanju emisije, a mi ćemo se malo sada ovako, malo ćemo se počastiti, skromno, znate, Sport nedjeljom je bio skromna emisija. Za tjedan dana u isto vrijeme pratite nas na našim društvenim mrežama, lajkajte, šerajte i popratite naš YouTube kanal. Sportski pozdrav. Uviđenja, pozdrav.